Ona je iz toga crtanja srca iskao nekakav grob, taj se problem prelio i na niže razrede. Jedna sam tek tada po prvi puta vidio da to crtanje srca može imati neku lepotu, ali neku nezgodu, kao neko nekoga voli. Vjerujem da ste vidjeli u svome životu, kada je u pitanju srce, da imate puno nekih događaja, anegdota, zanimljivih stvari. Ali bi htjelo kroz ovo kao jedan simbol ljubavi koja se želi predočiti čovjeku od svega onoga što se kasnije može pokazati u životu do onih srca koje se potanjaju jednim drugima kada je čovjek u supertetu ili kada u oko i srce krene za nekom. Onda u svemu tome možemo vidjeti kako sve to ponovo drugačije izgleda kada čovjek ide u godine, kako to srce postaje drugačije. Kada ima jedna predivna priča, kako je jedan princ koji je bio jako dužan i usamljen, upravo tražio srce, tražio nekoga komu će darovati srce. Da bi odlazio, šumu šetao, pogotovo noći nije mogao spavati, ne boli srca svoga, stavio na jednu panju i plakao. Kad bi, evo, ta njegova suza kanula, onda iz te suze izrasta uistinu jedna predivna, lijepa djevojka, crne, duge kose. Ona je rekla, evo, ja sam tu, ja sam za srce tvoje, moje srce pripada tebi, neka tvoje srce pripada meni. I kaže da priča da su sretno živjeli. Sve ovo mi stari, samo se sjetite sve te priče i sve te muke. Sjetite se onih ili onih mogućnosti, sjetite se onih muka kada bi se otišlo na grozno brno gore, pa da se malo samo baci pogled prema Posavini, prema svojoj kući. Sjetimo se, evo, te boli, tih suza koje su izašli iz našeg srca i vidite, gospodin se
sestrama. Na poseban način zahvaljujem našim partijama, na poticajnim riječima, ohrabrenja, utjehe. Evo svima nama. Nadam se da ćemo nešto zapamtiti i primijeniti u svome životu. Evo, sljedeće godine, kako sam ja planirao, znači da sam tek došao prije nekoliko mjeseci, ova naša crkva nije posvećena. Dakle, planirali smo posvetu crkve, nema još puno stvari da se uradi, ostala su još dva vitrajna korona koja su prazna. Ako netko želi, dakle, izabrat sveca koji ga zastaviti, i taj vitraj jedan košta 1200 eura, ovi veći su bili malo skuplji, oni su završeni, ako netko želi može se javiti. Također, ova dva postolja gdje stoji srce Isusove i srce Marino, to su drvena stara postolja i stare crkve, a planiramo napraviti evo ova kao mramorno, kao što su oltar i ambon, da to ujednačimo, oni koštaju 2500 maraka, dakle 1250 eura. Oni koji bi željeli, mogu se prijaviti da im to završimo, a onda bi na godinu, dakle, kako sam to govorio sa nadbiskupom, napravili jednu veću proslavu i evo, naravno, posvetu naše crkve. Ali isto tako ima još dosta stvari završeno prije crkve, dakle, to je župna kuća koju sam ja uselio i već sam o tome govorio, vi ste svi to čuli, manje više, njena obnova je započeta, nekad u jesen prošle godine nije završeno, treba dosta sredstava, evo, svi oni koji žele i mogu pomoći na bilo koji način, da se ta kuća završi, da imaju gdje doći gosti i stranke i svi koji dođete, evo, kad dođete morate stati pred kućom ili u dvorani koja je župna gdje se mi sastajemo nedjeljom nakon svete mise. Dakle, evo ne treba puno, ali treba puno volje. Jedan moj župnik bivši koji mene postao bogoslovio, ovi svećenici njega sigurno znaju, on je sad u mirovini, mu bi uvijek kazao, budući da je srce Isusovo, otvorite svoja srca, ali na učenike. Kaže, kad je jedan župnik obnavljao crkvu staru, pa je stalno govorio ima novaca, ima novaca, završit ćemo, nikad se ništa nije završilo. Pa se svi pitaju, pa gdje su ti novci silni o kojima on govori, a ništa se ne završava, ništa se ne radi. E, kaže, draga braće i sestre, novaca ima, ali su oni kod vas. Pa evo, nije sad da prosim, ja i ne tražim od naših župljana koji ovdje žive, znam da nemaju, i ja se borim na svoj način, da, što se kaže, ne da preživim, nećemo kukati toliko, ali da obnovimo ono što je napravljeno, to je bilo prije 20 godina, radilo se kako se radilo, nije se možda najbolje ni održavalo, ali evo i oni koji nisu ovdje danas s nama, a župljani su koji vi viđate, vani, koji možda rijetko evo dolaze ili ne dolaze nikako, možete ih potaknuti, evo da se odraže, jer ovo je njihovo, tako to je vaše i nemojte nikada svoje zaboraviti. Dakle, evo, to je što se tiče toga, dakle, potiče vas da evo tko želi i može neka pomogne i neka se javi. Evo, svi ste još jednom pozvani na obiteljski stol, tamo su naši župljani priredni šatori, gdje će biti ručak, gdje će glasba, gdje će naš, isto također župljani Dragan Martić, također, evo, veseljavati vas svojom glasbom. Također, znam da nisu oni htjeli kazati da, evo, da to košta nešto, trebalo i to organizirati i tako platiti dosta troškova. Oni koji žele mogu dati, imat će tamo priliku koverte, pa koliko želi dati kao dar, da se pokriju ti troškovi koji su predviđeni dakle za ručak. Evo, nemojte bježati od toga, ako je to bilo jedna kuna, jedna nije bitno, ali bitan je da je od srca pa je najmanje. Evo, svima još jedno hvala. Sada ćemo zvoliti Anđeo Gospodnji i primiti završni blagoslov. I'm gonna go get some more.
spremi da se oženi. Ića poskazi, možda ću bolje više od mene. Ajme su mi da budu, evo sad će mi zelo. I ajme mi sjelo i ja, i ja sam Može jedno kolice, a? Ajmo svi kreći kolo, idemo jedno kolo za sve vas. Prolazio je sam
Yeah.